Na jednoj od posljednjih sjednica ste predložili da se ukine status počasnog građanina Stjepanu Mesiću, baš ste konkretno spomenuli njegovu fotografiju koja visi u gradskoj vijećnici. Nakon toga je bilo medijskih napisa o tome da se stječe dojam kao da vi smatrate da je eto ta njegova fotografija najveći problem grada. Ne, nisam ja, ne smatram ja da je to najveći problem, niti ja to tako gledam. Ali da sam to iznio što sam iznio, to je istina i to je činjenica i ja stojim iza toga. Ja sam to argumentirao. Znači, pitao sam gradonačelnika, bio je na arbitražnom sudu, mislim u Parizu, išao je kao svjedok po pitanju golfa na Srđu i on je rekao da naravno da je svjedočio za Republiku Hrvatsku i isto tako da je s njim u avionu bio bivši predsjednik Mesić i da je on svjedočio protiv Hrvatske. Ja sam rekao na prošlom gradskom vijeću da ja kao gradski vijećnik, kao čovjek, građani Novog Grada, izuzetno poštujem gradsku vijećnicu. Mislim da bi mi svi trebali tako pristupati, napose mi koji smo tamo, ali i svi drugi ljudi na jedan način da bi trebali poštivati taj prostor. To kako mi radimo i možemo li bolje, to je nešto drugo. To je naš problem. Radimo li mi ono za što smo tamo ili dokoličarimo ili pričamo isprazne, bezvezne priče ili da nam prođe vrijeme ili neki drugi razlozi. I ja poštujem taj prostor. U tom prostoru imamo po meni čovjeka prošlog tisućljeća. To je Ivan Pavao II. Vidite. On je napravio silan doprinos za razvoj ljudske svijesti u prošlom stoljeću i tisućljeću. On stoji tamo i on je počasnim građanin grada Dubrovnika. Imamo jednog generala Gotovinu koji je simbol hrvatske obrane od jugoslavenske i srbočetničke agresije u Domovinskom ratu. I imamo jednog čovjeka koji javno svjedoči protiv te zemlje. Imamo jednog čovjeka koji je dilao sa onim čekovima iz Australije. Imamo jednog čovjeka koji je dao transkripte. Zanimljivo kako ste naveli sve te ljude, njima ste naveli vrline, a samo ste bivšem predsjedniku naveli manu. Imamo transkripte koje ima on dao. Ima dobro da je Stjepan Mesić napravio, čime zaslužio da bude u gradskoj vijećnici. Naravno da ima, naravno da ima. Ali ako je ovo radio, njemu nije mjesto u gradskoj vijećnici. Vidite, ako je on ovo radio, a znamo da je to radio. Znamo da je svjedočio u Hagu protiv Republike Hrvatske, protiv generala. Dobro, ne, pa taj vaš prijedlog nije usvojen. Jer je rečeno da se treba pričekati da se malo vidi što je točno kada govorio. Pa jeste li da treba li vi pričekati sa prijedlogom? Pa ne. Ja sam stavio bubicu u uho i ja ću na ovome ustrajati. Ja ću argumentima, snagom argumenata govoriti o ovome i da jednostavno i gradonačelnik i gradsko vijeće razmotrimo tu odluku koja mu se dala da bude počasni građanin grada Dubrovnika, mislim vis-a-vis ovoga da mu nije mjesto tamo. Bez obzira na to što je svakako dalo je on svoje tih razloga koji dao su je on nekakve pozitivne zbog stvari. Zbog čega je on to dobio taj status? Ma dao je on sigurno pozitivne nekakve doprinose, ali vis-a-vis ovog što je dao kao negativno, mislim da mu nije mjesto tamo i mislim da oni koji su mu dali to mjesto da bi isto tako trebali reći evo, u to vrijeme mi smo mislili, ali sad je došlo vrijeme, jedno drugo vrijeme i mislim da bi oni to trebali isto tako potaknuti i podržati ovaj moj prijedlog.